Dobar vam dan želim. Mi smo u potrazi za novim mladuncem u Zoološkom vrtu, a to znači samo jedno. Stigli ste baš na vrijeme za još jedan baby zoo. Pozdrav, Marija. Bog dobar. Danas ćemo upoznati bebu Gibona. Tako je, odnosno dva mladunca koja trenutno imamo. Imaju li imena? Zapravo imaju, dvije su ženke, dvije sestre, starija se zove Fiona, mlađa se zove Salvadora, ali mi od Milja skraćeno zovemo Dora. Je li se slažu kao obitelj? Pa za sad je sve okej, okay. Mama i dalje čvrsto naravno drži bebu, s obzirom da to traje prvih nekoliko mjeseci, tako da se ona uopće ni ne odvaja od mame, a onda s vremenom polako će početi istraživati okolinu, pa će se vratno i ove sestre međusobno i malo igrati. Koliko je bila ona razvijena kada je došla na svijet? Pa u biti dosta je razvijena, znači ima potpuno otvorene i oči i uši. Jedino što je, nema baš dlaku na cijelom tijelu, tako da to s vremenom polako se razvija i raste. U tom periodu se mladunac stalno drži za majku? U biti prvih 4 mjeseca je mladunac jako vezan za majku, uopće se ne miče se nikuda, stalno ide s majkom, ona ga nosi okolo. Nakon tih 4 mjeseca će možda eventualno se malo odmaknuti, pokušati istraživati, ali sa 7 mjeseci zapravo počinje se kretati krošnjama, istraživati okolinu i baš se odvajati od mame. I onda nakon toga se razdvajaju kao obitelj ili dalje ostaju zajedno? Mogu ostati zajedno u prirodi i u zoološkim vrtovima ovisno, znači može se ih poslati u druge zoološke, zavisno kakva je situacija, ali u prirodi oni ostaju u tako malom krugu obitelji, dok naravno ako je ženka ne pronađe svog partnera ili muž ako ne pronađe svoju partnericu pa će osnovati onda svoju obitelj. Kako izgleda njihova prehrana? Pa prvih tih 7 mjeseci mladunac pije isključivo majčino mlijeko. Sa 4 mjeseca starost će probati malo hranu, ali tek nakon tih 7 mjeseci će on aktivno početi jesti lišće, grančice svježe, neko bobičasto voće, drugo voće, znači sve ono što i odrasti jedu. Brinu li se majka i otac podjednako za mladunca? Zapravo ne, majka više vremena provodi s mladuncem, odgaja ga, uči ga svemu, mužak će tu s vremena na vrijeme eventualno doći, ponjušit ga, provjeriti je li sve u redu, ali nikad recimo neće on uzeti mladunca pa ga nositi, upoznavati ga okolo, nego će ovako se družiti, recimo kad je zajedničko timarenje, kad se međusobno čiste, on će u tom trenutku sudjelovati, ali kao briga aktivno, tata obično ne preuzima nikakvu odgovornost. Kada mladunci počinju pjevati? Pa zanimljivo je recimo da roditelji cijelo vrijeme pjevaju, znači obično ujutro rano počinju s pjesmom, najčešće ženka započinje to, mužek se samo priključi i oni na taj način međusobno zapravo govore da se vole, označavaju svoj teritorij, a ono što je zanimljivo da mladunci ne sudjeluju u tom pjevanju, oni imaju poseban način komuniciranja s majkom, znači imaju određena glasanja koja proizvode, ali recimo u jako rijetkim situacijama, ako je nešto baš stresno, onda će se i mladunac uključiti ako je neki upozoravajući glas, ali kao pjevanje ne radi to sve dok ne odraste. Marija, puno ti hvala još jednom za sve informacije. Nema čemu. Vidimo se. Vidimo se. Gibboni, poznati kao šumski pjevači, zaslužili su odmor. Nadamo se da ćemo vidjeti najmlađeg člana ove obitelji kako pušta svoj glas. Na odmor idemo i mi, a s vama se družimo u idućoj epizodi.